godine za dječje vrtiće izdvaja gotovo 30 milijuna kuna, od čega za plaće 370 zaposlenih ide oko 20 milijuna kuna. Upravo su plaće jedna od stavki novog kolektivnog ugovora kojeg je gradonačelnik Krešimir Bubalo nazvao realnim, te istaknuo kako se njime jamče brojna prava zaposlenika. S ovim ugovorom definiramo i masu plaća za iduće razdoblje jer želimo da se plaće u dječjim vrtićima zaposlenika koji rade odgovoran posao ujednače sa osnovnim školstvom. Razlika je u ovom trenutku 9%, s tim da smo definirali i sve druge parametre koji su bitni za zaposlenike, a koji ipak vode brigu oko puno naše djece. Kolektivnim ugovorom u sindikatu su zadovoljni. Grad je, kažu, dovoljno osjetljiv i ispunjava sve uvjete unatoč teškoj gospodarskoj krizi. Ovaj kolektivni smo potpisali na 4 godine. Jako je dobar s obzirom na situaciju u kojoj se nalazi i naš grad i regija, cijela država. Ljudi su s kojima se može razgovarati, dogovarati, u slučaju potrebe uvijek se možete obratiti. Vidim da su naši zajednički jezik i nadam se ovoj suradnji koju smo do sad imali sa gradom da će se tako nastaviti, da ćemo poboljšati i kvalitetu i zadovoljstvo svih onih koji rade. Zadovoljni mogu biti roditelji vrtičaraca jer najavljeno je kako do korekcije cijena vrtića koji su, podsjećamo, jeftiniji od hrvatskog prosjeka neće doći. A iz gradske uprave stiže i vijest kako će se nastaviti s obnovama osječkih osnovnih škola. Na red je tako došla i škola u Višnjevcu, a u planu je projektiranje škola u Retvali, Cvjetnom naselju i Tenji.